Kao što sam već napomenuo, razvoj i sadržaj 500K YouTube kanala zavisi direktno od vas i od vaših komentara. E, sada imam još jedno pitanje. Recite mi, da li vas zanimaju recenzije ovoga tipa? Da li želite celu detaljnu emisiju o jednom jedinom Passatu CC na svetu koji nema vrata sa desne strane, koji nema dizel motor, nego ima od mečke AMG 63 motor koji je smešten pozadi? I mogu vam reći samo jednu stvar. Ovaj auto sa tim motorom ne troši onoliko koliko vi mislite. On troši samo 13-14 litara na 50 km pri normalnoj vožnji. Tako da, obavezno dajte mi do znanja da li više želite da čujete o ovakvim automobilima. Vidimo se sledeće subote. A šta snimamo uopšte? Kako su nastali dizel astronauti? Ćao ljudi, vi gledate Dizel Podcast, treći za večeras, promenili smo nešto da budemo lepši. Vrlo verovatno je to za ovu godinu, 2023. Tri podcasta. Ne, vidiš ti da već kanal se drugačije zove, da je krenula neka druga priča, nastavlja se. Gledaj sad ovo, ovaj podcast, ovde ćemo ispričati kako su dizel astronauti nastali, kako su para zaradili. Nemoj više o parama, jebote, pusti pare. Čekaj, kako su dizel astronauti nastali, kako je tekla priča, dokle je stigla i šta nas dalje čeka? Ajde ovako, moram ja da počnem. Aj, ti si CEO ili ti founder. Vozim se ja gore dole, hiljade kilometara godinama. 2017. Sava i ja. Sava je onaj Alfisa sa 159-kom. Smo razradili tu videoprodukciju, radimo pretežno sa sedištem u Sloveniji. Reklame, muzičke spotove, klipove, videoklipove, marketing, ne znam ni sam, radimo svašta. I dolazi ta 2020. godina, a znaš kad ti se bližila 2020. Svi su bili, ova godina je ta, zašto ne znam, valjda poklapa se, i mi smo bili. I tako je... Došla korona. Pusti sad to, mislim, ispričat ću ja i to, nego... I sad, i stvarno nekako, i mi smo ušli u tu 2020. godinu u nekom hajpu, da kažemo nas dvojica. Sad će biti, a znaš kad si ti u gasu da će biti, i bude. I toliko je bilo dogovoreno posla da ni ja ni dan danas ne mogu da verujem. Koliko je bilo dogovoreno posla, koliko je bilo... Znači, mi smo napravili godišnji plan, mi smo napravili plan za 2021. Znači da ćemo decembar da krećemo već 2021. Sve bilo kako treba, već imamo iskustva, imam ja iskustva o poslovanju, Sava, sve. Ja kažem dosta više vožnje, uzmem stan u Ljubljani u jednom lepom kraju koji mi se uvek sviđa, ne kupim ga, iznajmim ga, napravimo audio, video, studio tu, u tom kraju, i ja kažem, možda je ovo test da mi dođe porodica i možda ja više i da odem iz Srbije, možda je i vreme, da se više ne vozim, ali vidjet ćemo da li mi to odgovara stvarno za život, za posao mi odgovara. I bla, sastavlja se studio 6. Sastavlja se studio 6. ili 7. marta. Sve gotovo. Kreće da se radi. To se radi, čoveče. A 13. lockdown. 13. je bio lockdown. I sada svi znaju šta je značilo to. I sada ja ne prenosim svoju priču. O, bre, čoveče, kao ratno stanje u prvih par dana. Sam tamo zaglavio. Rafovi u prodavnicama se prazne. Idemo kući. Ali plaćen stan unapred, bre, oprema kupljena, nova, urađena izolacija, da ne zvoni. Mislim, košta čoveča i vreme, ne znam ni sam, šta sad? E, sada kreću one priče. Ako si slučajno imaš u organizmu, da ne pričamo ovde o koroni, ali imaš ovo, ono, brate, stavit ćete u kontejner na granici. Ja rekao, brate, ja to neću. Znači, brate, ja se u Srbiju ne vraćam. Ja u kontejner ne mogu. Ne, brate, to nema šanse. Ne, gledaj, nema šanse. Ja kažem, brate, idi, ja ne idem odavde. Znači, neću da imam ovolicko rizika, da li imam koronu, da li nemam, ja ne znam. Jer tad nismo znali kako to funkcioniše. Ali da me zadrže na granici, da me stave 2, 3, 4 nedelje u kontejner, ja odavde ne idem. Tebi srećan put, ja ostajem ovde. I dok se on razmišljao, ostade i on. Nema reklama, nema muzike, nema koncerata, nema spotova, nema ničega. Nema posla. Nema ništa. Ja sam tada radio pesmu, koju smo posle nazvali DIZEL ASTRONAUTI, ide gas tuc tuc. Ja sam u to vreme radio tu pesmu sa, po mom mišljenju, najboljim producentom svojih prostora, Casey Blazeom. I falila mi je ta rima, kad sam rekao na žurku će bobanuti, kao dizel, a pesma je ono bila samo dizel ideja, dizel i bit je bio ono kao 90-te, ovo ono, i na žurku će bobanuti kao dizel astronauti. I onda sam razmišljao ono kao dizel astronauti, dizel, letimo, dimi se, ovo ono, ali nisam pridao neku važnost tome. Poslao sam, snimio sam vokale, poslao sam Casey Blaze-u da čuje mišljenje. On napiše, astronauti odlični. On se uhvati za astronauti, a meni samo dizel bila ideja. Meni kao, kaže astronauti odlični. Kad je on rekao, astronauti odlični. Pa jebote, kao astronauti. Znači sad nema posla, nema obaveza, nemam gde da idem. Šta se desilo? Kseni i ja smo snimali, pričali, kako su nastali DIZEL ASTRONAUTI, šta se sve dešavalo i kad smo sve završili, shvatili smo da nam je nestalo memorije i da smo snimili samo prvih 5 minuta. Taman imam priliku da vam ispričam nešto. Danas je subota, 11. mart. Kanal se više ne zove DIZEL ASTRONAUTI, zove se 500K. Zašto? Zato što će se na ovom kanalu sada naći još mnogo nekih drugih stvari, kao na primer... Mnogo me pitate, čas sam debeo, čas sam mršav, nije to tako teško, objasnit ću vam malo o tome. Pričat ćemo o restoranu, pričat ćemo o gajba puna piva grilu, to jest ja ću pričati, a vi ćete postavljati pitanja, tako da slobodno, evo sad na ovom klipu, možete postaviti pitanja šta će se dešavati dalje na kanalu. Znači u vezi mršavljenja, u vezi treninga, u vezi roštilja, u vezi restorana, u vezi firme, u vezi inostranstva, u vezi Srbije i tako to. Sljedeće nedelje vas, tačnije subote, očekuje podcast Legendarna kupovina BMW 730 G11 i muke sa njime, velike muke, ali je jako smešno. Tako da, to je to. Malo sam vas uveo u promene o kanalu. Znači, kanal je 500K. Dizel podcast ide svake subote. A zavisi od vas koji klipovi će se primiti kojim danima, znači to sada od vas zavisi od vaših komentara. Šta se dešava? Znači šta se dešavalo? Casey Blaze je tada rekao, astronauti su dobri. I meni pada na pamet, znači da je ključna stvar astronauti. I ajde neka se zovu dizel astronauti. Sedao sam ja tako jedno večer gledao, ajde da napravim logo. Sada najzad imam vremena. Znači, već 10 godina radim pesme za bajkere, za automobile i sve mi se vrti oko toga. Ajde da napravim svoj brend. Nađem ja nekog astronauta, nađem sve. Celu noć sam razmišljao, skupio materijal i sutra Sava kad je ustao, ja kažem, ajde da napraviš logo. On napravi logo, ja napravim stranicu i tad je počelo, ajde snima se spot, šaljite vaše automobile, pa glasanje koji automobil će biti u spotu i tako dalje i tako bliže. Stranica je odmah počela da skače i mislim čim je otvorena tog dana je dobila jedno 2-3 hiljade pratilaca, što je po mom mišljenju jako puno, s obzirom da nije plaćen marketing, nego su pravi ljudi. I krenula je ta ljubav da se širi. Onda smo počeli da tražimo majice i sve što bi moglo da ide kao za prodaju. Opet ponavljam, doba korone, ja sam u Sloveniji, imam mnogo vremena da razmišljam o stvarima o kojima nikad nisam imao vremena da razmišljam. Tada sam vozio taj X5 koji je na kraju izgledao ovako. Znači ljubičaste felne, ljubičasti grilovi. I ajde mogao bi da ofarbam felne. Video sam tog Vladu koji je ofarbao na svom BMW-u felne, kontaktiram njega, on je tada radio u SMS-u, ja sam pisao SMS-u, da se dogovorimo da ja ofarbam felne u ljubičasto. Doduše, ja sam teo felne da ofarbam prednju desnu i zadnju desnu u ljubičasto, a prednju levu u fluo-zelenu, a zadnju levu u fluo-žutu. I to je bila moja ideja i sad malo skratim priču, dolazim, upoznajem sada već mog velikog prijatelja Ksena, on drkadžija, smatra da su svi drkadžije, misli što sam ja iz sveta muzike, postavlja se prema meni kao govnar. Znaš, kao, on sad misle ću ja se kurčim, a uopšte normalno sam došao i on posle čak i rekao, pa ti si normalan čovjek, pa naravno sam normalan čovjek. I ja vidim kako funkcioniše cela priča sa felnama, sa svime i kažem, ovo može biti mnogo veći nivo. Znači, da li si zainteresovan za tako nešto, ovo, ono, ali nije on prvo bio za to toliko, pogotovo nikako za snimanje. I kada sam ga ubedio da uradim u jednom momentu taj podcast, tad je sve krenulo. I pričali smo, mnogo smo pričali, mnogo smo sastanaka, raširili smo ekipu, raširili smo sve. On je uzeo taj plac, napravljen je nacrt da se napravi dizel autocentar i sve to, toliko vremena i novca potrošeno na sve to i na kraju kad smo raširili priču i te skupove i na netu i sve to i kozmetiku smo napravili, poručivali iz Engleske, iz Poljske testove i napravili smo po našem mišljenju ono što mi volimo za naše automobile, napravili smo najbolje proizvode koji su mogli da se nađu na tržištu. Ali, kad je došao moment za viši nivo, svako od nas, korona je krenula da se smiruje i svako od nas je imao svoje poslove i nismo mogli da se posvetimo toliko tome. Pokušali smo širimo ekipu, kogod je upadao u ekipu, nije to teo da radi tako kao što smo mi radili. I onda na kraju morali smo da napravimo tu pauzu, sad već ne znam ni koje godine, godinu i po dana, dve, mi već ništa nismo radili, ugasili smo shop, ugasili smo sve. I meni lično na Instagramu i na tim socijalnim mrežama ne može da prođe 2 dana da neko ne pita za podcast, da ne baci šalu neku na kontu kvarova na BMW-u, kvarova na svemu što smo imali. Tako da, eto, vraćamo se na internet, vraćamo podcast, radimo na tome da vratimo i shop. Neće biti lako, uključili su se opet neki novi ljudi, nadamo se da će biti sve ok. Tako da ljudi, dizel astronauti su nastali tako, širili su se jako lepo, ali naše lične obaveze su, jebi ga, doprinele da morali smo da napravimo pauzu. To bi bilo to, uveo sam vas, znači novi kanal, tako su nastali dizel astronauti i sada idemo dalje svake subote Dizel Podcast. Vidimo se. Eto tako, podcast se završio. A ja jednostavno ne želim te kritike, zašto ovako kratko, zašto niste još malo, zašto niste produžili. Ipak ćete čekati još 7 dana na sledeći podcast, tako da idemo još 2 priče. Pa je se ovo. Kada sa juga Francuske, konkretno iz Nice, uputiš ka Beogradu, znači voziš ka Đenovi, pre Đenove skreneš levo, onda obiđeš Milano u širokom luku i skreneš desno ka Trstu, prođeš Trst, ulaziš u Sloveniju, prolaziš Ljubljanu, voziš pravo, izlaziš iz Slovenije, ulaziš u Hrvatsku, prolaziš Zagreb, pičeš pravo ka Beogradu. Znači dolaziš do granice, to je 1200 km vožnje, samo se čuju gume i vetar. Put savršen, perfektan. Dolaziš na srpsku granicu, bum bum, imaš one kanale, odmah zakucavaš točkove, izbegavaš rupe srpskim putem i dolaziš u Beograd. Rupa do rupe. Šta ćeš prvo uraditi kada stigneš u Beograd? Ja idem u SMS Wheels kod Ksena da vidim kakve su posledice na mojim felnama. Krećem. I evo dok vozim ka SMS Wheelsu, iskoristit ću priliku da vam ispričam koji auto ja na svetu najviše želim i šta je moj neostvareni san. Moj neostvareni san je da imam auto sa čistom šofer šajbnom. E to kada nabavim, onda da imam brisače koji će održavati istu, jer to je jednostavno nemoguće. Znači, moja večita borba da šofer šajbna bude čista. Da li neko možda ima savet? A ako se pitate kako da dođete do SMS Wheelsa, ja vam savjetujem da ne pitate ništa, samo na Google ukucate SMS Wheels i vodi vas pravo do garaže. Ako pokušate da zovete Ksena na telefon, tako nećete uspjeti. Ako mu pišete, pogledat će poruku za par dana, tako da je najbolje dođete do garaže i vidite koga ima i sve se dogovorite. Sada jedan kratak tutorial kako se snima story za Instagram iz vožnje. Naravno, primetio sam da ga svi snimaju ovako. U stvari ne znam kako drže, mene svi podjebavaju što držim volan ovako, ali story se snima ovako da se vidi hauba i obavezno da uključite navigaciju zato što ono mnogo bolje izgleda i bolje odaljiti skroz. Sad izgleda još gotivnije. Evo, skrenuo sam na Banovo brdo, uskoro stižemo u SMS Wheels. Evo, stigao sam, jedan savjet, čokolade se više ne nose prijateljima nego voće. Samo da bacimo oko šta to ima ovde. Vidi ga lepotan. Opa, vrede što im se vozi, a? Jesi zadovoljen gumom? Prezadovoljen. Drkaj mi kurca gumom. Realno, kao da sam kupio drugi auto kad sam ih stavio. Za pare koje daš za nju, drkaj. Jesi vidio šta vozi, mali, ej? Vredeš ti? Mogu budem influencer, halo. Dobre ne mogu. A Mirana mu rekla zašto sam ja iz promozika. Sve ja. Vrhunska guma, ej. I šta kaže, je li kriva? Kriva. Kako gledaš to? Kao trese se, a? Pa da. Znači, dobri putevi. Dobri. Osjetio sam ga. What's this? Halo? Prši ga. Kakva tvar je tada? Hoću malo objasniti šta radiš sada. Trenutno je felna na mašini za ispravljanje. Po ovoj igli vidimo gdje je felna kriva. Znači ovdje negiruje, a ovdje kao što vidiš pada. To je dobilo udarac i nije samo jedan. To vidiš ti kako ona radi. Znači ovo ti je trenutna ispravnost točka. Zatvorio si krug u nešto. Sad ćemo da je uspojiti. Felna se ispravlja hidrolikom, vidiš kako su sad ispravljala ona dva udarca, ali su se pojavili neki novi minusi. I sad njih pedaš. Jer nikad ne može tu gde si je ispravlja da se samo tu ispravi. Ako ti ovdje ispraviš, ono malo povuče ovdje, malo ovdje, onda vrtiš začarani krug dok ne dođeš u nulu. Ko misli da je lako, neka proba. Jel' rešeno? Gotovo. E, pa sad ja da objasnim šta sam ja sad tu teo da kažem. Šta je zaključak? Zaključak je da gazimo te rupe i da nam to uništava trapove, da se sve trese. Ja na volanu ništa nisam osjetio, ali znam u kakve sam rupe upao i evo i dokazali smo da smo u velikom problemu. Tako da idemo dalje. Produžili smo eto ovaj podcast, a sada za kraj pogledat ćete jedan klip star 5 godina kada sam ja pravio KS Test Drive. Ovo je, da kažemo, BMW i3 protiv usisivača, tako da uživajte u klipu, a ja dok ja vežbam kako ću ja recenzije da snimam i snimam Passata i sve to, tako da ljudi vidimo se sljedeće subote. E, zaborav još jednu stvar, SMS je na TikToku, evo ga dole u opisu profil, tako da zapratite, bit će zanimljivih stvari. I ako zapratite, ne možete ništa osvojiti, sve se plaća, sve što radite morate da platite, nema ništa za džabe. Paljenje BMW-a i paljenje usisivača. Što se tiče ovoga, dovoljno je samo da uđete, ovako izgleda ključ, kao na i8-ici. Znači, dovoljno je samo da uđete sa ključem i stisnete ovdje ovo. Dobro. Evo, on je upaljen. Sad ćemo baš da vidimo da li je stvarno upaljen. Jer se on baš ništa ne čuje. Evo ovako. Pa da. on je upaljen i ništa se ne čuje dobro. Evo, sad smo ga ugasili. Evo. Sad ćemo da upravimo usisivač. U suštini, znači, to je budućnost. Ako budeš kupio usisivač dobar, bit ćeš moćniji nego da kupiš novog BMW-a. Da se baziramo sada na zvuk, pošto ljubitelji automobilizma, pravi ljubitelji, najviše im je bitan zvuk. Sada da bi se čuli u tom BMW-u, sad ćemo pokažemo. Znači, u suštini motor neće se čuti, ali ako želite da budete ukladljivi, ono, da grmi sve to, znači ovako treba voziti. Dragi gledalci, što se tiče paljenja, samog zvuka i stilova vožnje, to bi bilo to. Sada malo da pogledamo kakav je dizajn i kakve on inovacije ima. Ako kupite novi BMW i3 ili i3, slobodne oči. Znači, meni trenutno nije iz Frankfurta stigao paravan, ali pokazat ću otprilike. Ovde dobijete jedan deo gde nakačite ovo ovako i dobijete vašu kabinu za preslačenje na plaži. Znači, bilo gde pored autoputa možete bezbedno da se presvučete i da vas niko ne vidi. Jako zanimljivo, to mi je uvek trebalo. Što se tiče gepeka, gledali ste moj test drive za i8. Ovde je gepek unapređen. Ja sada ovde mogu da stavim dva telefona i stvarno sam jako zadovoljan, to je unapređeno. Isto na kontu toga mog test drive-a za i8, imao sam mnogo kritika što nisam znao da otvorim haubu. Ovde, kako se zove, znam da otvorim haubu. I sada ću da vam pokažem motor. Kao što vidite, to je najnovi motor, evo samo imao za neke stvari, samo da sklonim, pogledajte. Znači, ovo vam je taj motor sa turbopunjačem, sa dve turbine. Znači, ovde, ovo je jedan od najmoćnijih motora koji ste ikada u životu videli. Mislim, opet sam nespreman toliko zato što ja radim drugačije test drive-ove, ne ulazim u statistike. Vreme je da se malo provozamo. Što bi se reklo, šalu na stranu, budućnost je stigla. Nisam sjediš na mestu. Pogledajte ovaj interijer, ovaj volan i ono sve. Da vam iskreno kažem, ja bi kupio tri ova. I kupio bi tri osmice. I vozio bi ih svaki dan, svih 6 komada. Ne znam kako su dizajnirali ova sedišta, ali meni je ovo savršeno. Ja ovo ne moram ni da podešavam, meni je ovo bomba. Ovaj volan je bomba, ovo je sve. Sad je ovde još lakše, evo ga menjač. Samo napred, i to je drive. Evo ga, nazad, i to je rikverc. Ko bude imao priliku da vozi ovaj auto, iznenadit će se, jako će se iznenaditi kako ovaj auto ubrzava. Sad ću samo da izađem na neki pravac, ne gledajte, znači, imam osjećaj kao da vozimo bicikli, ništa se ne čuje osim zvuka vazduha, pazite se na ovo. Ne znam koliko je to bilo sekundi, ali ovaj auto kida. Onaj i8 me oduševio, ali od i8 sam očekivao nešto, od ovoga nisam toliko očekivao. Ovaj komfort, ovu udobnost, ovaj osjećaj vožnje, ovu poziciju, ovako opet udobno sedište, ovako volan moćan, ne može snimak da prenese koliko je dobar osjećaj ovako sedeti ovo i voziti. Pogledajte samo ovo, ja Schoppensteinu ne mogu ni da dohvatim koliko je daleko. Sedim ne predsjednički, nego bogovski ovde. Ovo je to, to je to. Ovo je ono o čemu smo sanjali kad smo klinci bili. BMW-u se svi žale da nemaju gdje da stave čašu. Imaš čašu, staviš ovde, imaš da staviš čašu ovde. Pozadi ima jako puno mesta za dvoje i isto ima za čašu. Ovo je jednostavno automobil za uživanje. Udoban je, inovativan je, prelep je, osjećaj je neverovatan, iznenađujuće, ubrzava. U ovom autu imate sve. Možda vam spolja ne izgleda tako, ali kada sednete promenite mišljenje, jer kada bi vam neko zatvorio oči i doveo vas da sednete u ovaj auto i prekrio ovako, ba dosta ne veze, nek se vidi BMW, ali vi ne bi znali da li se vozite u nekom sportskom, šta je, kakvo je ovo čudo, u čemu se ja vozim, da li je ovo avion ili da li je ovo svemirski tanjir, ono, ne znam, ono, znači, samo tačno, znači, samo možda malo čudno izgleda spolja, ali kad sedeš unutra, to je najbolji auto na svetu. Gledali ste prvi KS test drive, znači BMW i3 ili usisivač. Definitivno preporučujem BMW i3. Jer lakše bi mi bilo da sam pravio fotoaparat ili BMW i3. Znaš, kao, s ovim možeš se slikaš, s ovim možeš sve. Ali u stvari, ništa to nije bitno. Bitno je da vi kliknete subscribe, jer vas očekuje još 9 KS test drive-ova. Ćao ljudi moji, vidimo se.